Možete plesat, možete jest, možete pit, možete se grliti, možete se ljubiti. Pokažemo kako se i svadbe mogu sigurno organizirati. Večerašnji uzvanici, kao što znate, ima iz tri su kategorije, cijepljeni duplom dozom, preboljeli koronu unazad 6 mjeseci i imaju negativan test, ne stariji od 48 sati. Svi uzvanici od večeras obavezali su se da će se odazvati sljedeći tjedan u dogovoreni termin na Hrvatski zavod javno zdravstvo gdje će se testirati i očekujem da ćemo krajem tjedna svi mi imati rezultate ova dva pilot projekta. Ovo je jedino važan događaj za nas, za našu industriju. Sigurni smo da ćemo dokazati da osim dobre zabave, hrane i pića, našim gostima možemo pružiti sigurnost, jer naravno zdravlje je najbitnije. Kao što je kolegica rekla, idući tjedan ćemo znati rezultate testiranja i nakon toga u suradnji sa stožerom očekujemo krajem svibnja, odnosno početkom lipnja, popuštanje, odnosno relaksaciju mjera. I u tom kontekstu svi se nadamo da ćemo doći do onog što svi želimo, a to je staro normalno. Ponosan sam i sretan sam da se družim sa dragim brojnim prijateljima na ovoj, kako bih rekao, pokusnoj svadbi i sretan sam da mi svi koji smo u ovoj dvorani, nitko od nas ne maske, kao što vidim da netko od vas ima tu masku. Svi vi ovdje koji jeste, pa i ja želim da napokon počne ono staro vrijeme kako je bilo prije ove nesretne epidemije koja nas je sve pogodila.